pratili situaciju u svjetskim medijima, pretpostavljam da jeste nakon izjave predsjednika Milanovića, kako komentirate ovdje koji je izazvala izjava o Ukrajini i povlačenju hrvatskih vojnika iz Ukrajine? Ja sam ekstenzivno tu temu komentirao sinoć, nemam što dodati. Ništa me tu ne iznenađuje. Još jednom mogu ponoviti da je nestvarna u svakom pogledu. Je li šteta? Reputacijski? Pa zaključite sami. Upravo nastavno na tu predsjednikovu izjavu reagiralo je i ukrajinsko ministarstvo vanjskih poslova koji su pozvali našu veleposlanicu u Ukrajini. Između ostalog kažu da su takve izjave neprihvatljive, da su duboko razočarani, tvrde da je predsjednik pokazao prijezir i nezahvalnost prema ukrajinskoj pomoći između ostalog Hrvatskoj. Kako to komentirate? I druga stvar, činjenica je da ste vi i on kao sukreatori vanjske politike zapravo sada sa različitim stavovima po ovom pitanju. Pa gledajte, nije ovo prvi put, nažalost, da imamo pozive naših veleposlanika u Ministarstvo vanjskih poslova nekih država nakon što Milanović daje neke izjave koje imaju međunarodni karakter. Dakle, ovako, ovlaš sjećajući se izjava o Bugarskoj, izjava o Bosni i Hercegovini, izjava o Srbiji, izjava o Mađarskoj, izjava o Austriji, sad izjava o Ukrajini. To meni više djeluje kao jedan konzistentan track record unapređivanja dobrih bilateralnih odnosa sa nizom nama dosta važnih zemalja.